Lijep pozdrav. Evo nas u jednom novom tipu zadatka. Limes, razlomak u zagradi razlomačka crta. U brojniku 2n plus 1, u nazivniku 2n minus 1 i sve to na n plus 1. Pazite, n-ovi se pojavljaju i u bazi i u eksponentu. Do sad smo imali razlomke gdje su n-ovi, recimo kad bi zadatak bio samo ovakav, n-ovi u bazi, jer to su ovo je racionalna funkcija, polinom brojni, polinom nazivnik, šta smo činili? Kad n teži u beskonačno i brojnik je ogroman i nazivnik, pa bi dijelili s najvećom potencijom, dijelimo sa n. 2n dijeljeno n je 2 plus, dakle svaki komad posebno, 1 kroz n je 1 kroz n. 2n dijeljeno n je 2 minus 1 kroz n je 1 kroz n. Kako je n ogroman, 1 kroz n zapravo teže nulu i rezultat je 2 kroz 2, 1. Zanimljivo, ovo je bitno da je tu rezultat 1. Gledajte ovo. 1 na petu, to je 1 puta 1, 5 puta, to je 1. 1 na tisuću, to je na bilo koji konkretan broj, to je 1. Ali što mi ovdje imamo? Dakle, vidjeli smo da je limes ovog izraza unutra 1 na beskonačno. To nije 1. Zašto? Zato što ovo ovdje unutra nije točno 1, nego je približno, mi težimo. Ovaj niz teži u jedinicu i sad to na beskonačno. Ta mala razlika, koja je, što ovo nije čista jedinica, nego blizu jedinice, čini utjecaj i 1 na beskonačno i također 1 na određeni tip. Ispod ovih mojih videopredavanja imate jedan PDF dokument sa uputama kako koristiti, kako rješavati limese. I sad ću vam ja reći koji je ovdje izraz koji ćemo koristiti ovako. Ako dobijemo točno ovo, limes 1 plus 1 kroz n na n, gdje n teži u beskonačno, to je e. Rezultat je Eulerov broj. Pazite, dakle, ovo je teži u 1, jer 1 kroz n teži u nulu, naravno ako n teži u beskonačno, 1 na beskonačno, dakle to je točno e. To je otprilike 2,72. Mi trebamo iz ovog izraza dobiti ovo. Dakle, moramo dobiti 1 plus 1 kroz nešto. To je bitno, tri stvari. 1 plus 1. Da vidimo ovako. Mi sad ovo, dakle, moramo rastaviti nekako. Gledajte kako ćemo mi to rastaviti. Limes n teži u beskonačno. Što ja rastavljam? Ovako, ovaj 2n minus 1 nazivnik mi mora ostati isti, ali ja brojnik mogu rastaviti. 2n ću prepisati u brojniku, jer ga imam dole u nazivniku. Pazite, ja ću ovdje nadopisati minus 1 plus 1, dakle, izmislio sam ovu minus jedinicu iz nazivnika, dodao plus 1 i još ovaj plus 1 prepišem i sve je to na n plus 1. Zašto sam to učinio? Da u brojniku dobijem isti izraz kao u nazivniku i sad ću ga ja rastaviti. Znači, brojnik rastavljam po izrazu. Ako imam a plus b kroz c, ja nazivnik moram prepisati, ali brojnike mogu odvojiti a kroz c plus b kroz c. Upravo to činim. Dakle, odvajam 2n minus 1 ostaje u nazivniku. Gore je prvo 2n minus 1 plus, opet 2n minus 1, pardon. Znači, 2n minus 1 prepišem, nazivnik ostaje isti, dakle, a mi je 2n minus 1, a b je ovih 1 plus 1, dakle 2. Što sam ja time dobio? Limes, n teži u beskonačno, možda li se ovo kratiti, brojnik nazivnik, naravno, to je 1, tu mi je i plus 2 kroz 2n minus 1. I sve je to, evo vidite, zaboravljam ovih n plus 1, na n plus 1. Je li to to? Još nije. 1 plus treba biti 1. Tu je dvojka. Gledajte ovo. 1 kroz 3 četvrtine. Dvojni razlomak. Koliko je to? Ovdje nadopišemo kroz 1. Množimo vanjski puta vanjski. To je 4 kroz 3. Gledajte, mi smo uvijek iz dvojnog razlomka željeli smo ga prikazati u obliku standardnog razlomka. Ovdje želim obrnuto. Želim dvojni razlomak. Što mogu s ovom dvojkom? Dakle, ova četvorka će otići dole u nazivnik nazivnika. Tako će ova dvojka otići u nazivnik nazivnika. Morat ću malo pobrisati. Dakle, jednako. Limes 1 plus 1 kroz 2n minus 1 kroz 2 na n plus 1. N teži u beskonačno. I ja sam sad uspio dobiti ono da imam 1 plus 1 kroz nešto. Evo ga. 1 plus 1 kroz nešto. E sad, ovo nije čisti n, nema problema, ja ću ovo nazvat sa t.
2n minus 1 kroz 2 je t i sad mi je cilj izraziti n. Pa napravite sami. Ako ste dobro napravili, evo tu postupak, trebali ste dobiti da n jednako je u brojniku 2t plus 1 kroz 2, odnosno kad rastavimo, brojnik mogu dva dijela. Znači 2t kroz 2, to je t, plus 1 kroz 2 je jedna polovina. I sad se vraćam na zadatak. Dakle, to mi je bio zadatak, prepisujem ga tu. Gledajte, sad više neću imati n-ove, imat ću t-ove. Ako je n teži u beskonačno, znači 2 puta beskonačno je beskonačno, kroz 2 to i dalje beskonačno, dakle i t teži u beskonačno. Prepisujem 1 plus 1, a ovo sam nazvao sa t. Što ovdje imam? Imam n, dakle n mi je t plus 1 polovina i plus 1. Dakle, što sam dobio? Dobio sam izraz 1 plus 1 kroz t na t plus 1 polovina i 1, to zbrojite sami, to je 3 polovine. Nadam se da znate zbrojati razlomke, ako ne, vraćate se u osnovnu školu. Jednako je, što sad? Znamo li da je a na x plus y, da je to a na x puta a na y? Da, to bi se trebali znati. Dakle, limes t teži u beskonačno, 1 plus 1 kroz t, to je moj a, koji je bio na x plus y, sad će biti samo a na x, znači na t, puta opet taj a, ta baza, 1 plus 1 kroz t, na 3 polovine. I sad gledajmo, je to to? Napokon smo uspjeli dobiti limes, a pardon, ovdje mi fali, n teži u beskonačno. 1 plus 1 kroz n na n je e. Morali se to zvati n. Može li to biti slovo t? To nije ni bitno. Gdje mi je? 1 plus 1 kroz t na t. Evo ga, limes ovoga to je e. Puta. Pazite, znači ovo je 1 na beskonačno. A ovo ovdje, ovaj drugi izraz, 1 plus 1 kroz t, dakle, kako je t beskonačno, ovo teži u 1, a 1 na 3 polovine, 1 na neki konkretan broj, bez obzira što smo ovdje samo blizu 1. Bitno je da ovdje konkretan broj, to je uvijek 1. Znači, 1, znači limes koji ovdje u zagradi može biti blizu 1, ali ako je na konkretan broj, pa makar to bio i milijun, to je uvijek 1. Ali ako je to na nešto što teži u beskonačno, e onda to svakako moramo prebaciti u ovaj izraz. Dakle, dobili smo e puta 1 i to je e. Još ću vam samo reći jednu caku koja vam se može pojaviti. Naprimjer, da je ovdje pisalo neki izraz, ja ću sad samo ovako pisati, na 2t plus 3. Znači, to bi bilo taj izraz na 2t puta taj izraz na 3. Ovdje bi svakako trebalo pisati 1 plus 1t. Pazite, ako je tu t, tu mora biti t. Sljedeće pravilo, x na 2t. Ja to mogu staviti kao x na t pa na drugu. Sjećate se od toga x na t pa na drugu da se ovo može množiti. Dobijemo ovo. Mi želimo sad obrnuto. Dakle, u ovom slučaju mi bismo imali, znači limes t teži u beskonačno, 1 plus 1 kroz t na t pa na drugu, pa onda još nešto konkretno. Ovo ovdje, 1 plus 1 kroz t, sve na t je e, koji je na drugu, puta, a ovaj ovdje komad koji je na konkretan broj, će biti 1. I rezultat bi bio e na kvadrat. Evo, znači, kad god vidite zadatak, da imate u bazi, znači baza na eksponent potencije, i u bazi u eksponentu n-ove, to je 99% slučajeva ovaj tip zadatka. Evo, hvala što ste gledali ovaj video.